Dječji vrtići nova su ideološka meta gradske vlasti, tvrdi skupštinski zastupnik Domovinskog pokreta Igor Peternel. Iz grada Zagreba je stigla inicijativa prema ravnateljima i ravnateljicama dječjih vrtića da se ide prema tome da se očisti praktički prostor u vrtićima od bilo kakvog vjerskog sadržaja. Odnosno, da se ignorira sve ono što se može ignorirati, a što je vezano uz vjerske običaje. Tako naši najmanji, tvrdi Peternel, neće više imati dane kruha. No to nije sve. Navodno više neće biti ni obilježavanja Svetog Nikole, Božića, Uskrsa. Ideja da se ispod žita ide prema ravnateljima koji onda trebaju odgajatelje i tete u vrtiću senzibilizirati da izbjegavaju takve radnje i takve sadržaje je po nama apsolutno neprihvatljiva. Ako se sve ovo pokaže istinitim, kako tvrde njihovi izvori, Domovinski pokret će ovo staviti kao točku već na idućoj sjednici Gradske skupštine.